najnoviji statistički podaci pokazuju da je šljiva najzastupljenija voćarska kultura u Srbiji. A gde je šljiva, tu je i šljivin smotavac. Kako ga prepoznati i suzbiti, reći će nam Bojana Filđanović iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Negotin. Nastavljamo i razgovor sa mladim agronomom Bogdanom Markovićem, koji će nam otkriti sve o zalivanju borovnice. Svet voćarstva, 8. jun u 13.15 časova.